Bosanski jezik i književnost, 8. razred, Cjepar, Alija Nametak. Dragi đaci, na današnjem satu obradit ćemo lekciju Cjepar, autora Alije Nametka. Jedna lijepa i poučna lekcija koja nosi pouku mjeseca Ramazana i o tome kako bi se svi mi trebali ponašati u ovom posebnom mjesecu. Pročitajte tekst iz vaše čitanke na strani 147. Cjepar. Stari Ibriš cijepao je godinama drva, pripovjedaču i ostalim ljudima po sarajevskim mahalama. A onda se razbolio i dugo se nije pojavljivao. Došli su drugi cjepari. Iscijepali drva, ali nisu radili onako svojski prijateljski kao Ibriš. Kada se Ibriš pojavio, bio je bolestan, izmoren i zamišljen. Domaćin mu ponudi da ponovo iscijepa i sredi gomilu drva koji njegovi prethodnici nisu valjano iscijepali. Ibriš je cijepao drva sporo, jer je u mislima bio negdje daleko. Na domaćinovo insistiranje da mu povjeri svoje probleme, pa će mu biti lakše, Ibriš je počeo svoju priču. Cjepar. Ja sam ti efendija od Ljubuškog, ako ćeš pravo, i Studenaca. Ako si kad čuo, tu može i pirinač biti. Tako je tamo zemlja dobra, samo je klete, nema dosta. U mog oca bila dva dunuma, a bilo nas petero. Tri sestre, brat i ja. Otac i mati pomrli, sestre se poudali i odnijele nešto prtenine i rubenine, a nas dvojica na dva dunuma. A u komšije nam prvoga, mate Pažina, Bog dao isto tako i u zemlji i u čeljadi. Ostala dva brata na dva dunuma, pa Cvitan odmah u Ameriku, a Jure ostani na starini. Neki dan, dok sam si hodio u čaršiju, govori jedan Ljubušak u kahvani kako se Cvitan nakon 30 godina vratio kući iz Amerike. Pa sad kupuje zemlju. Pa to okazuje kako hoće i bratovo da kupi. A brat bi i prodao, ali u gruntovnici zapisan i ja. Sad to okazuje onaj Ljubušak, a i ne zna da o meni govori. Hoće brat da ga, što biva to mene, proglasi mrtvim, pa da proda. Ja se ušutio, ne pokazujem se, a i nisam se nikada ni kazao kosan ni oklencam. I rad došao i prošao, a ja radio svoj posao. Nisam s policijom nikada posla imao. Nemam nikakve isprave ni ćageta, a sva čaršija zna Ibriša. Bratu se nikad nisam javljao. A što ako Boga znaš? Pisati ne znam, a i da znam, šta bih mu pisao? Ako je dobro, hvala Bogu. A ako i nije, i tako mu hvala. A ja mu nemam oklen pomoći. Ali ovo me od neki dan pobrka, pa ne znam kud udaram. Hoće me eto živa zakopati. Hoće da reknu da me nema, da sam već zemlja i da se moje proda. A ja to ne dam, ali šta ću? Da se sad kažem ko sam, niko mi neće vjerovati. Više je od 30 godina kako sam otišao od kuće kao golobrad momčuljak. A sad sam grumen zemlje, pa da odem kući, nikome poznati neće, ni brat rođeni. Pa vjerovat će ti, znaš šta si ostavio i gdje si ostavio. Kad odeš u svoje selo i kažeš koga sve znaš, tko je onda bio živ, koja je čija njiva bila, svi će ti vjerovati. To i sud priznaje. A može li se onda onaj moj dunum prodati? Ne može, ako ti nećeš da se proda. Ja neću nikad. Ja bih da se ono nikad ne mogne prodati, nego da bude u našoj kući. Pa nek sad brat bere što Bog dadne, a i za njega njegova djeca i unučad. I to se može urediti. Uputio sam ga kako će to uvakufiti i pomogao mu da ode nakon više od 30 godina kući. Kad se vratio u najljepšem što je imao, iskrpljenu i čistu, sav preporođen, kazivao mi je kako je onaj dunum uvakufio i kako će brat to zemlje raditi i davati svakog Ramazana dvije oke zejtina za kandilje na Ljubuškoj džamiji.
Brat se začudio kad ga je vidio, a drago mu je bilo što je živ, i odustao da proda onaj svoj dunum. A šta ću, ako Bog da, odraditi za ono što si mi dao da odem do kuće? Lako ćemo zato i briše. Ne prekidaj se ti. Iza toga još je 2-3 puta dolazio i cjepukao kao mrav. Da mi ga je žao bilo iz dna duše, ali milostinje nije hteo. Htio je da zaradi svoj kruh. Ne mogu ga više gledati kako se nemoćan pati. Pa pozvah 2 snažna cjepara, a njemu rekoh da ih nadzire, da im pokazuje kako ja hoću da bude iscijepano, složeno i uređeno. Kod care već uprije sjedio je obično i čekao da tko kupi kola drva i da se pogodi da iscijepa. Upozorio sam nekoliko prijatelja na njega i oni su mu svaki put dali ponešto, ali ne da on cijepa, nego da će on to novca što od njih dobije odraditi dok se malo opravi, osnaži. Ponekad bi ga vidio kako oči hrani toplim somunima, što ih pekar prodaje na drugom kraju mosta, i kupio bih mu jedan, a on bi se nekako zasramio. Nemoj, efendija, nisam ja muhtač sadaci. Imam ja svoje ruke i svoj alat, ja ću oko Bog da zaraditi. Ja ti to i ne dajem kao sadaku. Gde bih ja to tebi? Ti si vakif jedan. Samo ko mislim, lijepi somuni, topli, a i tko zuba nema, neće se s njima namučiti. A ti ćeš ovo, ako Bog da, odraditi, pa kad se malo oporaviš. I tako je on primao milostinju, ne pružajući ruke i ne cigančeći kao drugi, ali je zato često ostao i gladan i kao stijena leden. Posljednji put vidio sam ga prošlog Ramazana. Iza iftara pošao sam u čaršiju. Na uglu kod care već uprije sjedio je na koži. Ali nekakav spadnut, kao prazna vrijeća. Svjetlo kandilja s careve džamije umivalo mu je blijedo lice i srebrnu bradu. Ibriše, kako si? Jesi li mogao iftariti? Nije odgovarao. Bi li šta mogao pojesti? Hoćeš li kahvu jednu? Hoćeš li zadimiti? Nema glasa. Sagnuh se, Ibriša nije bilo među živima. Riječnik manje poznatih riječi. Prtenina. Platno od konoplje ili lana. Rubenina. Posteljina. Krevetnina. Čageta. Dokumenti. Si hodilo. Silazilo. Uvakufiti. Svojevoljno dati dio od svoje imovine i ostaviti da služi ljudima. Uvakufljeno dobro se ne može prodati, ni naslijediti, ni darovati. Analiza. Stari Ibriš po zanimanju je bio cjepar. Nije imao punu snagu, niti novce kao nekada. Svaki dan je sa sobom nosio sjekiru u nadi da će nešto zaraditi, jer nije htio da prosi zbog svog ponosa. Pisac govori o tome kako bi, iako je star, uvijek radio pošteno, polako i smireno, te je pričao o tome kako bi ga svaki put pisac nutkao da uzme nešto, a on bi odbio svaki put. Jednom prilikom, prolazeći čaršijom, pisac ugleda Ibriša na klupi. On ga dozva, a Ibriš ne odgovori. Pisac mu se približi, a tamo ponosni čovjek spava svoj vječni san. Bilo je vrijeme za iftar, a Ibriš sigurno nije imao hrane. Ljudi su trčali svojim kućama, ne obazirući se na njega, a on nije htio ni da upita za komad hljeba. Poruka novele. Iako je umro od gladi, umro je ponosan. Motiv. Ponos ljudi i neokaljeni obraz. Tema. Pošteni Ibriš. Ideja. Neki ljudi imaju više poštovanja prema bogatim, a ni ne osvrću se na one poštenije. Mjesto radnje. Čaršija, Piščeva kuća. Vrijeme radnje. Turska vladavina. Razgovor potaknut tekstom. Šta je predmet razgovora između starog Ibriša i pripovjedača?
Šta iz Ibrišove priče saznajemo o njegovom porodičnom i socijalnom statusu? Sažeto opišite odnos pripovjedača prema Ibrišu. Iz dijaloga, postupaka i ponašanja Ibriševa otkriva se njegov ponos i karakter. Navedite dijelove teksta u kojima to posebno dolazi do izražaja. Koje slike u vama pobuđuju divljenje, sažaljenje, osudu i razočarenje? Svoje odgovore potkrijepite navodima iz teksta. Zašto pripovjedač pomaže Ibrišu? Pronađite mjesta u tekstu koja upućuju na iskreno ljudsko saosjećanje pripovjedača. Glavni lik u ovoj noveli je stari Ibriš, Cjepar. Opišite njegov fizički izgled, njegovo duševno stanje, njegov ponos, odnos prema poslu i mušterijama, odnos prema rodbini, odnosno bratu. Bilješke o piscu. Alija Nametak rođen je u Mostaru 6. marta 1906. godine, a umro je u Sarajevu 8. novembra 1987. godine. Bio je bosansko-hercegovački pripovjedač, dramatičar i folklorist. Objavio je knjige Bajram žrtava, Dobri bošnjani, Ramazanske priče, Za obraz, Mladić u prirodi, Dan i sunce, Abdul Paša u Kasabi. Intenzivno se bavio skupljanjem i objavljivanjem usmene književnosti i etnografske građe. Značajan pripovjedač koji svojim izvornim darom i sjajnim osjećanjem jezika u svojim najboljim novelama nadrasta ograničenja tradicionalističkih književnih i životnih nadzora. Nametak se pokazuje kao novovjekovni Bašeskija, hroničar koji britkim jezikom i kroz briljantne novelističke krokije i toplo i ironično u isti mah svjedočio životu tradicionalne sarajevske muslimanske sredine kao cijelog jednog paralelnog zatajenog mikrokozmosa u vremenu epohalnih društvenih i političkih promjena. Domaća zadaća. Dragi đaci, ukoliko ima nešto da vam nije jasno, obratite se svojoj nastavnici ili nastavniku bosanskog jezika. U vašim domaćim sveskama odgovorite na pitanje iz čitanke i napišite temu Naše malo nekome znači mnogo. Hvala na pažnji.